su imali priliku i preuzeti betlehemsko svjetlo koje je zapaljeno u spilji rođenja Isusa Krista. Putovalo je proteklih mjesec dana svijetom, od fenjera do fenjera, širilo se, izviđači su ga raznosili, prenijeli na sve kontinente, u nekoliko stotina zemalja, dakle stiglo je u Hrvatsku, u Zagrebačku katedralu, odakle su požeški izviđači donijeli svjetlo u Požegu i evo danas ga dijelili požeškim građanima. Advent u Požegi bit će otvoren do 24. prosinca.